rična nepečena torta sa jabukama sastojci potrebno je 500 g mlevenog keksa 5 kiselih jabuka 200 g šećera u prahu 100 g seckanih žele bombona 5 krem bananica 100 g suvog grožđa 250 g margarina 100 ml gaziranog soka 200 g šlaga priprema izmutiti margarin sa šećerom u prahu jabuke očistiti i izrendati u umučen margarin dodati seckane žele bombone Seckane krem bananice. Suvo grožđe potopiti malo u vruću vodu i ostaviti da odstoji 5 minuta, a onda dobro ocediti i staviti u smesu. Dodati rendane jabuke. Na kraju dodati mleveni keks, pa rukom sve lepo sjediniti postepeno dodavajući sok. Formirati oblik torte na tacni, a od ozgo staviti umučen šlag ostaviti na hladnom mestu da se dobro stegne presluženja. služenja. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.